Danas Sajlu vodimo u zoološki vrt ovdje u Adelaide, pa ćemo malo da joj pokažemo životinje. Već sam išao ovdje jednom, ali ona je bila manja, nije ništa znala. Pa sam joj sinoć obećao, radovala se cijelu noć. I evo je sad. Sad ćemo da joj pokažemo sve to. Evo ovdje me ova drva iz Afrike, baobab. Ili iz te porodice. Pa da vidimo. Mama! Ćao mama! Mama očekuje bebu. Nije samo mama i baban. Za dvije sedmice. Ajla, gdje si došla? Došla Ajla da vidi životinje. Vidi. Ajmo. Ajde. Ovo je drvo možda čak starije i od Australije, čitavi. Novi. Ovo je dva ovoga, nemoj se ljuti. Nemoj se ljuti. Probućeš me, probućeš me. Eno ga, vidi. Meda popio flašicu i sad spao. Vidi, bebo. Vidi, Ajla. Eno ga. Ćao mama. Ćao. Ćao Ajla. Ajla s kim? Mogla je baciti medi tamo. Ajla se ljuti. Čudo bi nam bilo da nas Ajla nekad slušao. Da bude mirna. Evo je pravi nered. Ovdje u zoološkom vrtu.